Katastrofalne poplave su tijekom noći na petak 4.10. pogodile područja između Mostara i Sarajeva, generalno gledano malo zapadnije od ta dva grada. Pritom su najviše stradala šira područja Jablanice, Konjica, Kiseljaka, Fojnice i Kreševa. Sva manja naselja oko i između tih gradova su također zahvaćena. Tijekom vrlo obilne kiše, potoci i rijeke su se izlijevale, velike količine vode su se u kombinaciji s odorinama zemlje, pijeska i kamenja slijevale s brda i planina, te pritom nosile sve pred sobom, kuće, ceste, vozila, mostove. U trenutku izrade ovog videa točan broj poginulih i ozlijeđenih nije poznat, jer je mnogo nestalih i još traju akcije spašavanja. Do nekih manjih mjesta pomoć tek treba stići, ali je otežan pristup zbog uništenih cesta. Radar na Pelješcu je detektirao oblake koji su prouzročili ovu nepogodu. Kiša je krenula u četvrtak tijekom dana, slabim do povremeno umjerenim intenzitetom. Tako se nastavilo do večeri kada je kiša ojačala, a na moru, uz obalu i na otocima krenuo je jači razvoj grmljavinskih oblaka, koji su sa sobom nosili vrlo obilnu kišu. Vrlo obilna kiša je krenula iza 21 sat na području Hercegovine, a iza 23 sata se uspostavlja uska grmljavinska pruga koja se obnavljala na jednom te istom području sve do 4 sata ujutro. U rano jutro kiša i pljuskovi se nastavljaju do 7 sati, nakon čega kiša uglavnom prestaje. Teško je uopće i procijeniti koliko je zapravo kiše palo na području koje je zahvatila uska pruga oborina koja se obnavljala gotovo 5 sati na istom mjestu. Procjenu nam otežava manjak meteoroloških postaja, no kakvu takvu ideju nam daje meteo postaja Ivankovića Dolac, zapadno u Širokog Brijega. Postaja je između 9 navečer i 6 ujutro zabilježila 211 litara kiše. Vjerujem da možemo pretpostaviti da su poplavljena područja zahvaćena istom prugom također dobila više od 200 litara kiše, moguće i značajno više. Nažalost, osim što se radi o ekstremnim količinama oborina u kratko vrijeme, dodatna nesretna okolnost je ta što se to dogodilo usred noći. A da li su kompjuterski modeli prognozirali veće količine oborina? Pa zapravo i jesu. Iz 5 različitih modela se može iščitati da su prognozirali istu stvar. Pruge s obilnim oborinama koje se protežu od Dalmacije kroz Hercegovinu dalje prema sjeveroistoku. Čak se može uočiti i približna lokacija pruge koja je najviše pogodila područje zapadnije od linije Mostar-Sarajevo.